Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jednu svakodnevicu. U večerašnjoj emisiji govorit ćemo o Krapinsko-zagorskoj županiji, a sa mnom u studiju je župan Željko Kolar. Dobro večer i dobro mi došli. Dobro večer. Povod vašeg gostovanja, zašto sam vam zvala u emisiju, je jedna vrlo zanimljiv događaj koji je bio jučer kod vas u Krapinsko-zagorskoj županiji. Puštanje u promet željezničke pruge od Đurmanca pa sve do Slovenije, to jest do Rogateca. I mogu reći, ja sam bila jučer tamo, cijela naša ekipa, i bilo je onako vrlo zanimljivo i puno medija i puno lokalnog stanovništva. Od kojeg je značaja zapravo ta željeznička pruga? Evo pa vidjeli ste jučer koliko se svijeta skupilo i uz prugu i u Đurmancu na željezničkoj stanici i u Rogacu na željezničkoj stanici. Pruga je uvijek puno značila Zagorcima, uvijek se s cugom nekud putovalo i ta veza zapravo Krapina Celje je dosta dobro funkcionirala i puno naših ljudi, život uz granicu je čudan. I dosta naših ljudi se školovalo u Sloveniji, došto Slovenaca je putovalo u Zagreb tom prugom. A ono što ne treba zanemariti da preko 2500 ljudi radi u gospodarstvu na tom uskom području gore od Đurmanca, prije svega Humana Sutli i sa druge strane slovenske Rogaca. I nakon 23 godine ponovno vlak na toj dionici tek će u budućnosti puno značiti. Zašto nakon 23 godine? To je dugi period. Pa dobro, o tome bi se sad moglo samo nagađati zbog čega uopće došlo do prekida tog pograničnog prijevoza. Činjenica je da je sa slovenske strane pruga bila stalno u funkciji, a kod nas je bila zapravo do Đurmanca, do Hromca. Sada ponovno vraćamo taj dio. To je investicija ipak 42 miliona kuna. HŽ Infrastruktura je uložila taj novac, to je oko 6 km pruge sa jednim tunelom Lupinjak, sa 4 mosta, 26 željezničkih propusta, 12 željezničko-cestovnih prijelaza, uređenje stanice u Hromcu. Znači, dosta je to u krajnjoj liniji zahtjevan bio posao, s obzirom da je bila pruga totalno zapuštena. Teško je reći zašto je ukinuta, no zašto je ona sad ponovno uspostavljena, evo ga, u ovoj godini? Kako to? Gledajte, mi smo godinama tražili od Vlade Republike Hrvatske, nadležnog ministarstva, Hrvatskih željeznica, da se uđe u tu investiciju. Evo, konačno je ovo ministarstvo imalo sluha i HŽ Infrastruktura je krenula u obnovu tu pruge. I vidjeli ste jučer koliko je zanimanje vladalo ljudi, da smo morali dodatno autobuse organizirati da bi uopće sve ljude posle ponovno prebacili u Rogatice. Se inače ovi u Đurmancu nisu zapravo imali gdje niti ukrcati. A moram vam reći da kad je sve to završilo, da je još jedan put specijalni vlak ponovno ponovio u popodnevnim satima istu turu i da je ponovno bio dupkom pun. I ja se samo nadam da će i kad naravno sad je ušao vozni red, to sad će biti 4 para vlaka, znači 4 linije koje će prometovati, ali to treba negdje u veljači bi bio do kraja gotov i ovaj tunel, i onda sam uvjeren da ćemo prilagoditi vlak ljudima prije svega, jer tu ima i đaka, ima studenata. A ono što smatram da će u budućnosti najviše koristi donijeti gospodarstvu sa jedne i s druge strane Sutle. Spomenuli ste malo prije da je život uz granicu čudan. Na koji način? Pa gledajte, granica je razdvojila ljude. Tamo uz granicu ti odnosi između, pogotovo na slovenskoj strani, između ljudi, granica je samo donijela probleme ljudima i borili su se iz dana u dan sa tim problemima. Imali ste te malogranične prelaze pa su ljudi morali ne znam koliko kilometara ići okolo da bi došli uopće do svoje kuće. Ima jako puno miješanih brakova, ljudi koji su Slovenaca koji su radili na hrvatskoj strani, naših ljudi koji su radili na slovenskoj strani. I na tom našem području, a uvijek su bili dobri međusobni susjedski odnosi i međuljudski odnosi su bili dobri, i to zapravo su ljudi jedva čekali da se ta granica ukine. Imali smo veliku potporu ljudi uz granicu da Hrvatska uđe u EU, ne govorim sad o službenoj politici, jer
politika se vodi na državnoj razini. Ja govorim prvenstveno o malim ljudima, normalnim ljudima koji žive uz granicu. Bila je uvijek puna podrška od prijatelja iz Slovenije i načelnika, odnosno njihovih župana i običnih ljudi, da Hrvatska uđe u Europsku uniju. I tek kad se riješimo Schengena, znači kad šengenski režim, Hrvatska izađe iz njega, tek onda će zapravo moći ljudi disati punim plućima. No kako Zagorje općenito povezano sa željeznicom? Pa možemo reći da je jedan dio Zagorja dobro. Znači Zagreb, Zaprešić, Zabok je čvorište, ovaj dio je išao prema Krapine, eto sad će ići dalje do, znači, do Đurmanca, zapravo sad će ići Lupinjak, Rogatici i dalje do Celja. S druge strane imamo prugu koja ide do Stubice i vraća se natrag i ona pruga koja ide dalje prema Varaždinu, znači Zabok, Bedekovčina, Zlatar Bistrica, Konjšćina pa kroz Hrašćinu i Budinčinu dalje prema Varaždinu. To je ovaj dio prema Zaboku, je znači Europski koridor 10, gdje u ovim kapitalnim investicijama Vlade Republike Hrvatske predviđena je elektrifikacija pruge zapravo Zaprešić, Savski Marof, Zabok i tu očekujemo jednu veliku investiciju, preuređenje kolodora u Zaboku. Ali ono što nas još uvijek muči, a to je pruga Savski Marof, Kumrovec i dalje od Kumrovca preko Zagorskih sela prema Mariboru, prema Celju. Isto tako postoji veliki interes ljudi sa jedne i druge strane granice da se ta pruga ponovno vrati u funkciju. Ona je bila nekakva alternativa zidanom mostu ako bi se slučajno dogodila nekakva nesreća da se ima gdje preusmjeriti promet. Eto, u Đurmancu su čekali 23 godine da se ponovno vrati pruga u funkciju do Rogaca. Ja se nadam da mi nećemo čekati toliko, s time da je tu bila puno jednostavnija varijanta, jer pruga od Đurmanca do Lupinjaka ide skroz kroz Republiku Hrvatsku, a na ovoj dionici od Savskog Marofa do Kumrovca ona nekoliko puta zapravo sječe granicu i to je problem unutar Schengena. Međutim, ja vjerujem da ćemo mi u Schengen ući već 2016. godine i da ćemo ponovno prugu vratiti u funkciju. Koliko opće Krapinsko-Zagorska županija ima gradova i općina? Pa mi imamo 25 općina i 7 gradova. Eto, pogledat ćemo sad jedan mali prilog da našim gledateljima pokažemo zapravo ljepote Krapinsko-Zagorske županije, pa ćemo nastaviti sa ozbiljnim temama. Koliko će trajati filmić? Dovoljno. Trebate 5 sati da vidite sve ljepote Zagorja. Pa ovo je samo da oni vide i da dođu i najbolje da se oni uvjere na licu mjesta. Slažem se s vama. Pa evo ga, pogledajmo prilog. Istina je, moguće je doživjeti bajku. U Krapinsko-Zagorskoj županiji, kraju čudesne prirode, zelenila i čistih voda, postoji stotinu mjesta za vrhunski užitak tijela, duše i raspojasene mašte. Zagorje u stvarnosti, baš kao i svaka bajka, ima pregršt superlativa. Upravo je ovdje najviše termalnih voda koji, pretočeni u moderna kupališta, s vrhunskim hotelima i gastronomskom ponudom, Krapinsko-Zagorsku županiju čine pravom hrvatskom kontinentalnom rivijerom. Ljekovita moć termalnih voda i ljekovita blata, bogata mineralima, nude učinkovit terapijski efekt koji su obilato koristili još i Rimljani. Današnji moderni čovjek povrh svega može opuštanje, njegu tijela i ljepotu potražiti i u najvećim hrvatskim wellness centrima, upravo u zagorskim termalnim kupalištima. Puno se puta Krapinsko-Zagorskoj županiji valja vratiti, jer ona ima najveću koncentraciju spomeničke, arhitektonske i kulturne baštine u ovom dijelu Europe. Valja obići srednjovjekovne burgove, poput Velikog Tabora, jedinstvenog u Europi, u čijim dvorima i danas živi legenda o ljubavi Veronike i njezinom nesretnom kraju. Osim što gosti ladanskih dvoraca poput Mihanovića i Jošića ili barokno-klasicističkih poput dvoraca Bežanec i Miljani mogu oživotvoriti duh ondašnjeg vremena. Te neprocjenjive građevine čuvaju i zavidne zbirke i eksponate poput Stubičkog Golubovca, gdje je smješteno 600.000 svezaka, zbirke kajkavski pisane i tiskane riječi. Stari utvrđeni gradovi poput Konjšćine, Kostela, Belca ili Cesargrada samo su neki od mnogobrojnih povijesnih spomenika kasnoga srednjeg vijeka. U Krapinsko-Zagorskoj županiji je moguće i putovanje u daleku prošlost, gotovo do Praiskona, od Velikog Praskana ovamo.
a i blisko upoznavanje s evolucijom čovjeka, te susret s neandertalcima, koji su prostore današnjeg grada Krapine naseljavali prije 125.000 godina prije nove ere. Taj jedinstven doživljaj riznice otkrića doktora Dragutina Gorjanovića Kramberga. Danas pruža moderno i multimedijsko opremljen muzej krapinskih neandertalaca Hušnjakovo, koji je također svjetski raritet, jer svojom zbirkom krapinskog pračovjeka predstavlja jednu od najvećih zbirki kostiju fosilnog čovjeka ikad prikupljenih na jednom lokalitetu. Doživlja je to potpuniji, upustimo li se i u istraživanja vinskih putova, isprepletenih do zagorskih vinotočja, koja se s vinogradima premrežila zagorske brežuljke. Podrumi vinotočja čuvaju vrhunsku i probranu vinsku kapljicu, koja dostojno konkurira pa i otima prve medalje na svjetskim vinskim sajmovima i natjecanjima. Zagorska vinotočja i turistička sela čovjeku umornog od urbanog stresa na jednom mjestu vidaju dušu i tijelo, gastronomski užici, autohtone kuhinje stopljeni sa zvukovima, bojama i mirisima prirode. Krapinsko-zagorska županija ne bi mogla konkurirati bajci kada ne bi imala što ponuditi nepcima željnih mirisa i okusa tradicionalne domaće kuhinje. A pregršt biranih zagorskih specijaliteta, od zagorske purice s mlincima do bučnice iz levanke te delicija iz krušne peći, koje nude restorani i brojna seoska domaćinstva, ostavljaju nam neizbrisiva sjećanja na okuse i mirisa u Zagorju. Svetište u Mariji Bistrici najveće je Marijansko svetište. I iskusiti duhovnu energiju za hodočašća na Veliku Gospu prvorazredni je doživljaj koji desetljećima ne propušta na tisuće hodočasnika. Zahvaljujući mnoštvu crkava koje krase sve zagorske brežuljke, njihov obilazak čini bogatstvo turističke ponude modernim putnicima i istraživačima kulturne i vjerske baštine. Tijekom cijele godine u svakom kutku Zagorja i njegovih 7 gradova vrvi od događanja. Zime upotpunjuju povijesna uprizorenja glasovite seljačke bune, fašničke igre i recitali poezije. Proljeće se budi skupa s natjecanjima pucanja iz kubura i pištola i gađanja samostrela. Slavi se Jurjevo i svetkuje hrvatska autohtona perunika. Samo u Krapinsko-zagorskoj županiji uprizoruje se viteška prošlost dvobojem konjanika, oživljava bitka s Turcima, a jedinstven muzej na otvorenom etno selu Kumrovec priređuje tradicionalnu zagorsku svadbu. Ljetna događanja obiluju rolerskim natjecanjima, zagorskim triatlonom, glazbenim i filmskim festivalima i likovnim kolonijama. Biciklijada, tjedan kajkavske kulture i pajdaške promenade uvertira su jeseni koja obiluje sajamskim izložbama vina, natjecanjima u spravljanju kolača po starim receptima, štruklijadi, gljivarijadi. Krapinsko-zagorska županija je stvorena po mjeri modernih povratnika prirode, kojima je tu dano otkrivati sačuvane prirodne ljepote, dostupne kroz uređene brdske šetnice i one koji prate tokove bistrih rijeka i potoka. S vidikovca zagorskih brega uhvatit se okom i fotoobjektivom mogu široki horizonti kraja, magličastih jutra i raskošni zalasti sunca. Zelene doline i brežuljci tu su i da podignu adrenalin biciklistima i motoristima, a vrhunski ih je užitak sagledavati iz balona, nadlijetati zmajevima. Ili naprosto, pa gdje je to danas moguće, doći i uživati u obiteljskom pikniku na livadi, trčati pokošenom mirisnom travom bosih nogu. Od davnina svom su plemenitom rodu upravo ovdje korijene puštale brojne plemičke obitelji, a veliki umjetnici pronalazili svoje muze. Hrvatskom narodnom preporodu na čelu je bio Ljudevit Gaj, Matija Gubec seljačkoj buni, Josip Broz Tito antifašističkoj borbi, Franjo Tuđman pri stvaranju države, a Antuna Mihanovića za stihove hrvatske himne nadahnula je ljepota zagorskog kraja. Kiparska djela klanječkog sina Antuna Augustinčića, monumentalna i životna, danas su važni umjetnički simboli ne samo hrvatskih, nego i brojnih europskih gradova. U Krapinsko-zagorskoj županiji još uvijek obitavaju pjesničke i slikarske muze, kao i gorske vile i šumska bića, mudraci i čarobnice. Da je život bajka, da u njoj ništa nije nemoguće, i kamo nas sve ona može odvesti, valja se sam uvjeriti, te se slobodno prepustiti užicima, ljepotama i bogatstvima prirode, kulture i tradicije Zagorja i njezinim marljivim i vedrim ljudima, koji će svakoga dobronamjernog gosta dočekati samo njima svojstvenom uzrečicom. Dobro mi došel, prijatelj. Bajka na dlanu Krapinsko-zagorske županije očekuje i vas.
Naši gledatelji su mogli vidjeti kratki filmić o Krapinsko-zagorskoj županiji ili, kao što ste i sami rekli, trebalo bi nekoliko dana da prikažemo sve ljepote. No što bi vi rekli, zašto doći u Krapinsko-zagorsku županiju? Moram prije svega reći da je prilog sjajan. Sjajno napravljen. A gledajte, Zagorje ima sačuvanu prirodu. Nigdje na toliko malo prostora nema toliko crkvica, kurija, dvoraca. Naravno, imamo muzeje Hrvatskog Zagorja, naše toplice su daleko poznate, naši restorani, OPG-ovi, a prije svega i ljudi. Prije svega ljudi koji su dobročudni i vrlo dobri domaćini. Naša sjajna ponuda hrane, znači gastronomija i enologija, znači vina sjajna zagorska koja jesu, to sve zajedno kad stavite u ponudu dobite jedan ovakav kratki filmić. Evo, ja da nisam iz Zagorja, jel? A da sam gledala ovaj filmić, prvo kad bi poželio da otiđem u Zagorje. Eto, ja sam onda tako bilo i sa našim gledateljima, ali vidjela sam osmijeh na vašem licu cijelo vrijeme, znači stvarno treba doći i vidjeti. No, mi ćemo nekako nastaviti sa infrastrukturom u Krapinsko-zagorskoj županiji. Sada smo govorili o željeznici. Kakve su prometnice u Krapinsko-zagorskoj županiji? Sve bolje. Svakim danom sve bolje? Svakim danom sve bolje. Mislim da je to vrlo precizan odgovor, jer u onom trenutku kad je napravljena autocesta, je zapravo Zagorje podijelilo na pola, a činjenica da nije bilo većih državnih investicija u cestogradnju s jedne strane, a s druge strane nama je bila neophodna cesta prema Mari Bistici, znači brza cesta koja ide od Mokrica preko Bračka, Bedekovčine, Zlatar Bistice, pa onda do Marije Bistice i spoj na Breznički Hum na Povec preko D29, jer nam je taj dio istočni ostao na neki način izoliran. I eto, konačno se ta cesta počela graditi. Prvi dio od Mokrica do, znači, čvora Bračak do bolnice naše bi trebalo biti gotov sljedeće godine do 10. mjeseca. Od čvora Bračak ili Andraševac, kak se sad zove, pa do Bedekovčine, i čvor sam Bedekovčina je isto ugovoren. Ovaj spoj se već počeo raditi. Za dio od Bedekovčine prema Zlatar Bistici je predan zahtjev za lokacijsku dozvolu i zadovoljan sam na načinom kak se radovi razvijaju. Završili smo radove na betermentu od Dubrovčana do Risvice, odnosno od Risvice do graničnog prijelaza Razvor. Na lazu Marija Bistica nemamo sreće, nekoliko izvođača radova se je promijenilo, imali smo na desetke klizišta, ali eto i ti radovi idu pri kraju. Ja vjerujem da će na proljeće biti gotove. I još, mogu bi reći, na desetke manjih dionica na državnim cestama koje se obnavljaju je vrlo teško je razvijati. Eto, ovakav prekrasna priroda, turizam i gospodarstvo ako nemate dobru cestovnu infrastrukturu. Ova vlada je to prepoznala i mi govorimo, i to je istina, da vraćamo zapravo dug Zagorju, i mi bi trebali ovakvim tempom državnih investicija u državne ceste zadržati još jedno 5-6 godina da bi zapravo stigli ostatak Hrvatske. Spomenuli ste da se promijenilo nekoliko izvođača na pojedinim lokacijama. Zašto? Pa prije svega to je pitanje javne nabave. Ljudi su bili bez posla, išli su sa niskom cijenom. Nakon toga je vidljivo da to ne ide, propada firma, otiđe u stečaj, dolazi sljedeći izvođač, dok ponovo raspišite javnu nabavu. To su ogromni problemi i nitko od nas investitora nije sretan kad vam se pojavi neko sa vrlo niskom cijenom i odmah možete pretpostaviti da ćete imati problema u samom izvođenju, i mislim da je vrijeme da promijenimo Zakon o javnoj nabavi. Ima li sankcija za takve koji se pojave sa niskim cijenama, a na kraju ne uspiju izvršiti? Pa, gledajte, najveća sankcija je kad otiđete firma u stečaj. Znači, ne znam koja bi sankcija mogla biti veća. Činjenica da dumping cijena se teško može spriječiti kad su osnovni uvjeti natječaja najniža cijena. Prema tome, nekad davno u bivšoj državi ste još imali da najpovoljnija, najskuplja i najjeftinija zapravo ponuda otpadaju, da nakon toga pregovarate sa izvođačima, i da li baš takav model, ali nekakav slični model u svakom slučaju bi trebalo uvesti iz jedne strane. S druge strane, danas se svatko može žaliti na bilo kakav natječaj i ne znam da li postoji koja dionica da niste imali nekakvu žalbu, i to
jednostavno treba preseći na neki način. Vjerujem da je lokalnom stanovništvu u tom trenutku izuzetno teško ako im cesta nije napravljena. Pa dobro, treba imati malo strpljenja, to je činjenica, jer kad dugo čekate ovakvu investiciju, naravno da onda lokalno stanovništvo to sa oduševljenjem prihvati, međutim tu ste u pravu, kad ti rokovi se počnu prolongirati, polagano raste i nervoza kod tih ljudi, međutim ljudi u Zagorju imaju razumijevanje za to. U krajnjoj liniji sad radite kod nas, često se u Zagorju ne možete otići niti u jedan dio Zagorja da nemate semafore, znači da nema nekakvog izvođenja radova. I ja sam sretan dok vidim dizelice na gradilištima, dok vidim strojeve, to znači da se nešto radi. No, moram primijetiti da u posljednje vrijeme Krapinsko-zagorska županija se pretvorila u veliko gradilište što se tiče novih cesta i rekonstrukcije starih prometnica. Pa da, rekao sam da to jednostavno je bilo neminovno i država je to konačno prepoznala, s time da moram reći da imamo ogromnih problema na klizištima, znači na našim županijskim cestama i na lokalnim razvrstanim cestama sa kojima upravljaju gradovi i općine. Eto, mi smo od druga polovica 2013. godine i 2014. godine preko županijske uprave za ceste, znači naše županijske ceste, sanirali smo samo ove godine 19 klizišta ukupne vrijednosti 6 miliona kuna, a druga polovica 2013. 9 miliona kuna i 8 milijon i 300 tisuća kuna uložili za projektiranje, a da još uvijek imamo 55 klizišta na županijskim cestama koje bi trebalo sanirati, a isto tako kolege načelnici i gradonačelnici imaju velikih poteškoća i ja sam zatražio pomoć Vlade Republike Hrvatske za rješavanje tog problema. Klizišta su nanijela ogromnu štetu na području Krapinsko-zagorske županije. Mogu reći u jednom dijelu skoro isto kao i poplava u Gunji. I zajedno sa kolegom Štromarom, županom Varaždinske županije, i kolegom Posavcom, županom Međimurskoj županiji, smo napravili jedan zajednički sporazum gdje ćemo zajedno napraviti jedan projekat i prijaviti se na Europski fond solidarnosti upravo za sanaciju tih klizišta. A isto tako ja očekujem pomoć prije svega Ministarstva prometa, pomorstva i infrastrukture, a isto tako i Ministarstva graditeljstva, jer mi sa vlastitim snagama sljedećih 5 godina ne možemo da sva sredstva koja imamo u Županijskoj upravi za ceste, osim čišćenja snijega i recimo krpanja udornih rupa, mi već 2 godine ne financiramo i ne ulažemo u pojačano održavanje, nego jednostavno moramo rješavati klizišta. Sad kad ste već spomenuli snijeg, zima je, nisu ga još najavili, ali može nas iznenadi za Božić što se tiče naravno snijega. To bi bilo jako, zimska služba. Bez obzira što bi to bio određeni trošak, ja mislim da bi to bilo jako lijepo da padne recimo tamo 23. 24. da padne snijeg i da mi imamo bijeli Božić. Naravno, ovo je ušteda i ova temperatura koja je sad visoka, naravno da će se ljudima osjetiti na računima. Ja se više bojim ledene kiše. Ali zimska služba spremna? Zimska služba je spremna već odavno, znači od 15.11. kad zapravo počne sezona, mi smo spremni. Dovoljno smo osigurali i strojeva, i soli, i sepine. Svega imamo dovoljno, međutim, velim, ja se najviše bojim ledene kiše koja nam je prošle godine isto tako dosta problema zadala i moram na neki način se zahvaliti i čestitati ljudima koji su odradili taj dio posla zimske službe, ali isto tako i našim vatrogascima koji su uskočili i u posljednje vrijeme sve manje se bave gašenjem požara, a zapravo sudjeluju i u spašavanju ljudi i imovine i u poplavama, eto i u ledenoj kiši i u svim ostalim elementarnim nepogodama, pa eto da iskoristim ovu priliku da se zahvalim svim našim vatrogascima i dobrovoljnim, tako i onim specijalnim. Profesionalcima. Prije nego krenemo na neke druge teme, imamo kratak blok reklama. Tvrtka
Vino Župa, jedna je od vodećih evropskih tvrtki, lider u regiji u proizvodnji voćnih sokova i vina sa tradicijom još od davne 1956. godine. Ukupna godišnja realizacija iznosi preko 100 milijuna litara vina i sokova, a naše kvalitetne i okusom jedinstvene proizvode možete pronaći na prodajnim mjestima diljem Hrvatske. Ukratko o našim proizvodima. Brendovi sokova koje imamo su La Vita, Jafa, Maxi Fruit, La Viva, Eviva. Voćna vina imaju 4 do 5% alkohola u okusima kupine, maline, višnje, borovnice i jabuke. Također u ponudi imamo i voćne rakije okusa dunje, medene, šljive, marelice, kupine, dobro poznatu Viljamovku i nezaobilaznu lozu. Za ljubitelje običnih i nešto jačih vina nudimo vranac i bijelo vino. Za sladokusce imamo i džemove u pet ambalaži i staklenkama, i to od breskve, marelice, šipka, jagode, miješane džemove i one možda i najpoznatije od šljive. Osigurajte si posao već na prvoj godini studija. Upišite Zrinski jer Zrinski zna kako. Najviši poklon je onaj koji dolazi iz srca. Iz svog srca poklanjam vam nove emisije Neispričane priče, koje će vam otkriti bajku na dlanu Krapinsko-zagorske županije. Putovati, otkrivati nova mjesta, saznati što se krije u svakom kutku Lijepe naše. Onda mi dopustite da vam ispričam priču o najljepšoj zemlji na svijetu. Vidimo se u Neispričanoj priči. U večerašnjoj svakodnevici govorimo o Krapinsko-zagorskoj županiji. Kakvi su pokazatelji gospodarski za 2014. godinu? Dobri. Već su u 2013. godini rezultati gospodarski u odnosu na 2012. bili puno bolji. A ove godine se taj trend nastavlja. Eto, mi sa krajem 11. mjeseca ove godine, odnosno na 11. mjesec prošle godine, imamo 15,3% ljudi manje na Zavodu za zapošljavanje i to je negdje oko 1300 ljudi manje, što je velika brojka. Mi smo čak, imamo pad zapošljavanja ovaj 11. mjesec u odnosu na 10. mjeseca 1,4%, skoro 100 ljudi, gdje je trend ovim zimskim mjesecima zapravo raste nezaposlenost, kod nas još uvijek pada. Naravno, ona je još uvijek prevelika, 7199 ljudi još uvijek na Zavodu za zapošljavanje. Međutim, razumijem one ljude koji jesu na zavodu da im ti podaci koje ja sada govorim ništa ne znači, da oni koji eventualno rade u nekoj firmi, a ne primaju plaću, isto tako. Međutim, trendovi su kod nas stvarno pozitivni. Ja to kao župan jednostavno moram isticati. Eto, mi smo ove godine izdali 27 građevinskih dozvola, odnosno potvrda na glavni projekat za ili dogradnju hala ili za
izgradnju novih hala i to je jednostavno rezultat prije svega rada naših gospodarstvenika, znači obrtnika i poduzetnika koji su ovih 5 godina krize i recesije uspjeli sačuvati gro radnih mjesta, uspjeli su investirati i od tuda to novo zapošljavanje, jer nama izvorni prihodi, znači od rasta poreza na dohodak, raste u negdje oko 6%, a to je sjajan rezultat. No, moramo reći da ljudi koji ne rade, oni nisu svi radili u Zagorju, to jest u Krapinsko-zagorskoj županiji, nego i u gradu Zagrebu ili drugdje. Pa da, taj rezultat bi bio zapravo još i bolji, jel? Da se makni u ovi ljudi koji su zapravo radili u Zagrebu. Međutim, ti ljudi žive kod nas i oni su nezaposleni. Sasvim svejedno gdje je čovjek izgubio posao, da li je to u Zagorju ili je to u Zagrebu. Međutim, bitno je da Zagorje definitivno, polagano ali sigurno, izlazi iz gospodarske krize. Najava investicija za 2015. godinu naših poduzeća su stvarno odlična. Eto, neki dan je kod nas bio u posjetu OMCO Croatia potpredsjednik vlade gospodin Grčić, koji je zadužen za gospodarstvo. Najavljena investicija od 36 milijuna eura u Croatia OMCO, znači izgradnja nove hale od 10.000 kvadrata, 100 novo zaposlenih ljudi, mogao bi na desetke sjajnih primjera naših i manjih i srednjih i velikih poduzeća na području Krapinsko-zagorske županije sada iznesti i ogroman rast izvoza, jer naše firme su već prije bile izvozno orijentirane i zapravo ulaskom u Hrvatsku u Europsku uniju su bile spremne i napravili su još jedan iskorak i zapravo mogu reći da čitav sjeverozapadni dio Hrvatske, tu je i Međimurje i Varaždinska županija, Zagreb, Zagrebačka županija, Istra, Rijeka, da ima odličnih primjera i dobrih rezultata. Ja se nadam da ćemo sljedeće godine, da će ostatak Hrvatske popratiti taj trend i da ćemo imati konačno rast BDP-a. Na koji način vi kao Krapinsko-zagorska županija možete pomoći gospodarstvenicima na svom području? Prije svega subvencijom kamata. Znači, mi smo pratili sve mjere koje je Vlada Republike Hrvatske imala preko raznih kreditnih linija, poduzetnik 1, poduzetnik 2. Eto, sad je ova nova mjera kreditom do uspjeha Ministarstva obrta i poduzetništva. Krapinsko-zagorska županija je dobila 65 milijuna kuna, znači treća u Hrvatskoj po visini. Mi ćemo raditi subvenciju kamata od 1% našim poduzetnicima i obrtnicima. To će naravno raditi i naše gradovi i općine, ali mislim da je naša najveća zapravo i poruka investitorima i pomoć, a to je izdavanje građevinskih dozvola, odnosno potvrda na glavni projekat. Kad investitor dođe kod nas, bez obzira u koji ured, ja osobno imenom i prezimenom imenujem djelatnika koji je zadužen za tu investiciju. Znači, on je odmah u suradnji sa projektantom koji radi za investitora i pomažemo im i da dobe sve ostale suglasnosti koje je potrebno i u onom trenutku kad predaju zahtjev za građevinsku dozvolu, odnosno potvrdu na glavni projekat, mi možemo stvarno u vrlo kratkom roku izdati dozvolu i recimo ja to uvijek ističem firmi Dunapak koja je u Zaboku radila dogradnju svoje tvornice, investicija koja je vrijedna preko 11 milijuna eura, mi smo izdali građevinsku dozvolu za 9 dana. Znači, vrlo, vrlo ste brzi u izdavanju. Moram reći da smo došli do kraja vaše gostovanje. Hvala vam puno što ste nam došli u emisiju. Hvala i vama. I još ćemo za kraj našim gledateljima prikazati još jedan prilog iz Krapinsko-zagorske županije. Stoga se nadam da će doći u velikom broju posjetiti sve vaše ljepote. Evo, hvala i vama i ja ih pozivam da nam dođu posjetiti Zagorje. Poštovani gledatelji, bilo ovo sve za večerašnju svakodnevicu. Mi se vidimo ponovno sutra u isto vrijeme, a do tada lijep pozdrav. Iza Gore Medvednice čeka vas Zagorje bajka na dlanu. Oaza je to sačuvane prirode, zelenila, čistog zraka, blagih i zdravlju ljekovitih voda. Ako biste tražili mjesto za život primjeren čovjeku, mimo industrijskih i urbanih sklopova svijeta u kojem živimo, zacijelo biste među mnogima odabrali upravo Zagorje. Turistički je potencijal Zagorja velik i raznolik, zbog čega je ono i postalo vodeća destinacija kontinentalnog turizma.
Odgovor na pitanje zašto se Zagorju čovjek uvijek vraća, dobrim dijelom leži u izvorima termalne i ljekovite vode, koji pretočeni u moderna kupališta s vrhunskim hotelima, wellness centrima i gastronomskom ponudom, Zagorje čine pravom hrvatskom kontinentalnom rivijerom, koju su poznavali i stari Rimljani. Hrvatsko Zagorje pripada prostoru središnje Hrvatske. Zasebna je geografska cjelina, na sjeveru omeđena vrhovima Maceljskog gorja i Imanščice, te Medvednicom na jugoistoku. Zapadna granica ujedno je državna granica s Republikom Slovenijom je rijeka Sutla, a istočna vododjelnica porječja Krapine i Lonje. Povijest Zagorja seže još u starije kameno doba. O starohrvatskom razdoblju svjedoči uzorak pletera, geometrijskog ukrasa specifičnog za starohrvatsku kulturu. To je ujedno i najsjevernija točka u kojoj je pronađen spomenuti ukras. Veće naseljavanje Zagorja počelo je još u 12. stoljeću, čemu je doprinijela i gradnja obrambenih utvrda na vrhovima strmih, reljefnih uzvisina. Stari mudraci su pričali, svaki je novi vrh Brežuljka ujedno i nova bajka. Ona otkriva nove vidike, a zagorski Brežuljci nude ih na tisuće. Zagorje uvijek ima za ispričati jednu bajku kada se vratite. To je bajka o blagim uzvisinama, na kojima se bijele male crkvice, gdje sjaje žuti slamnati krovovi, gdje ponosno stoje plemički burgovi i raskošne palače. To je bajka o bijelim zimama ili o vrućim izvorima u kojima je iza najveće studeni ugodno i toplo. Bajka je to o festivalima i predstavama, raskošnim trpezama, ukusnim, autohtonim i finim vinima. Krapinsko-zagorska županija danas priča bajku i slavi šarenilo plodova. Tradiciju, kulturu, umjetnost, viteštvo, licitar za vjeru u ljubav. Zato mu se uvijek treba vraćati. Voda je život, a termalna voda uživanje. Uranjanjem u njezinu toplinu zapravo izravno dodirujemo vruće vulkansko zemljino srce. Mekani dodir otopljenih minerala na koži prirodni je put do opuštanja i osjećaja bezvremenske ugode. A kada se taj put osnaži baršunastim dodirom vještih dlanova, drevnim maserskim tehnikama, spektrom difuznih boja, mirisa i zvukova, zadovoljstvo doseže eruptivne proporcije. Krapinske toplice poznate su po ljekovitim hipertermalnim izvorima još od 18. stoljeća. Danas to je poznati zdravstveni centar za reumatske bolesti i rehabilitaciju, centar za kardiovaskularnu kirurgiju i kardiologiju, te centar za ortopediju i traumatologiju. Stubičke toplice, termalno kupalište i lječilište, nalazi se pod nos sjeverne padine Medvednice i spominje još davne 1209. godine. Najveći doprinos za izgradnju kupališta i bolnice pripada zagrebačkom biskupu Maksimilijanu Vrhovcu. Poznato kupalište i izletište Tuheljske toplice, najveći je wellness centar u Hrvatskoj. Vodeni planet, tik do zemlje, smještene na samom izvoru ljekovitog blata i termalne vode. U Donjoj Stubici nalaze se terme Jezerčica, u sam park prirode Medvednica.